Jedna od najvećih estradnih zvijezda u regiji Severina rodila je svog prvog sina sinoć u Splitskoj bolnici. Sve je prošlo sjajno, poznata pjevačica prve trenutke majčinstva provodi uz najbliže članove obitelji. Čestitke naravno stižu sa svih strana. Severina je rodila. Ova vijest digla je na noge novinare i jutros bila tema na svim kavama. Sin Aleksandar stigao je sinoć sat prije ponoći. Severinina majka Ana i zaručnik Milan Popović jutro su stigli pred splitsko rodilište. Milan je kratko zahvalio novinarima na čestitkama. Severinina Facebook stranica puna je stotina dobrih želja i posjetitelji rodilišta žele sve najbolje. Čestitam mojoj nevisti Marini i Severini, neka je sretno. Carskim rezom porodio ju je predstojnik rodilišta, a ravnatelj KBC Split kaže sve je prošlo dobro. Ja to mogu potvrditi sinoć i da je sve u redu sa majkom i sa djetetom. Imala isti tretman kao i svi ostali. Na pregledu u rodilištu zatekla se jedna bivša Miss Universe s majkom. Kažu Severininu sobu čuvaju zaštitari. Jesi li nešto vidjela, čula, kakvo je stanje? Nije dobro je čuvao, tako da je sve super. Što ima ispred vrata? 2 čuvara. Za Severinu je stigao i buket ruža od prijatelja, dostava iz cvijećarne. 5 ruža od 5 njenih najboljih prijatelja. Pjevačica je u rodilištu završila prije mjesec i pol. Pred zgradom su od onda dežurali novinari, a danas u još većem broju.